Tko večeras nije bio u Klisu, a odgleda našu reportažu, mislim da će žaliti. Ovo večeras bilo je spektakularno, ja vam od srca čestitam. Dugo ste se spremali da ovo ovako izgleda. Ja se zahvaljujem na isti način od srca. Spremali smo se dugo. Bilo je i neprospavanih noći zadnjih dana, ali isplatilo se. Isplatilo se da svi oni koji su dali dio sebe su dobili onu povratnu informaciju i povratnu poruku da je to došlo do srca i onda više ništa nije teško, onda je cilj ostvaren. Kada srcem govorite i dođete do srca, a naročito onda kad promičete hrvatsku kulturnu i povijesnu baštinu i kada promičete one vrijednosti na kojima se gradio naš hrvatski identitet i one u današnjici budu tako srcem primljene, onda je to najveća nagrada. Preko 200 ljudi sudjelovalo u predstavi, ne samo ljudi, bili su tu i konji. Tako je, imali smo i 3 konja, zahvaljujem gospodinu Anti Vukoviću iz Konjskog na nesebičnoj pomoći u svakom pogledu. Kudovi su dolazili iz cijele Hrvatske, ne samo iz Hrvatske. Imali smo naše drage prijatelje iz općine Rama Prozor, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo, Hrvatska sloga. Imali smo gospođu koja je jedina guslarica u Hrvata iz Kongore, Tomislav Grad. Evo, mi radimo na tome da ona naša hrvatska kulturna baština koja je ostala preko granice i koja je malo prepoznata ovdje, tako već 4 godine, evo, htjeli smo u početku povezati naše hrvatske heroine. Grabovčevu divu i Gojsalića Milu, iz toga je se izrodilo evo i ovo večeras i puno prijateljstava i oni su mogli i na svoj jedan poseban način večeras kada su poput onog dijela Ivana Aralice koji kaže na put bez sna, krenuli su preko Vran planine i prikazali su nam onaj mučan put bijega ispred Turaka noseći majku od milosti. Pa ja mislim da Klis i Kliška tvrđava ovo zaslužuju, da je ovo uistinu jedan poseban prostor, jedno mjesto za kojega se ne uzaludno reklo da je ovo predziđe kršćanstva. Kroz povijest su Poljičani i Klišani imali svoju usku poveznicu i vezu. Poljica su do 1102. godine pripadala su Kliškoj županiji. Nakon toga Petar Kružić, koji se kaže da je i poljičkoga roda, bio je sa Dražojevićem i sa Poljičanima u jednom skladu, jednom zajedništvu. To zajedništvo je se nastavilo i kroz daljnju povijest, tako su evo i Kliški uskoci i moj suprug i drugi članovi naše udruge Svetog Klimenta koji su branitelji na jedan poseban način sada pokazali da to zajedništvo i onu borbu danas u našoj domovini da se u zajedništvu može napraviti puno promičući one istinske iskonske vrijednosti. Evo nas, brate. Došli smo pred Ja znam da bi mi novinari trebali biti nepristrani, ne iznositi svoje mišljenje, ali ja moram reći da ovo večeras me ostavilo bez daha i ne samo to, nego sam pustila i suzu. Ja vjerujem da je to bio i cilj. Pa je, evo, cijela ova predstava, ovo što rade Pava i Mladenka, toliko emocija unose u to da nikog ne može ostaviti ravnodušnim. Meni je recimo poseban bio ovaj dio kada mladi ljudi primaju barjak od starijih i to je neka poruka za budućnost svima nama. Kada gradimo lokalnu zajednicu, regionalnu samoupravu, državu našu, onda moramo razmišljati o onim budućim generacijama koje dolaze i što ćemo im ostaviti. Kliško kulturno ljeto je, što je rekao gospodin Krstulović,
stalo na kartu kulturnih događanja. Ono je ipak poprimilo jedan ozbiljni oblik i ja sam time ponosan. Predstava je fantastična, međutim čula sam komentare, ipak ovaj ambijent, ne bi predstava svugdje bila ovako moćna. Kliška tvrđava, ovaj barjak, ova svjetla, sve ovo skupa dalo je posebnu čar. Pa je, mi smo to malo izbrendirali, napravili nekakav iskorak u smislu PR-a ove 2 godine, međutim bez nekakvog sadržaja nemate što i raditi. Kliška tvrđava ima svoju povijest, ima svoj značaj, nažalost ima i puno problema. Mi smo nedavno 1.200.000 kuna izgubili za nju samo zato što nam jedna od agencija nije dala potvrdu da kao općina imamo pravo aplicirati prema fondovima. To su neke nevjerojatne stvari koje moramo u budućnosti mijenjati. Ja vjerujem da ćemo ih mijenjati, ali budimo večeras ponosni na sve ove ljude koji su dali svoj obol i zaista zahvaljujem svima koji su i došli u Klis. Ovdje će biti još kulturni događanja ovo ljeto, nek se osjećaju lijepo, ovdje je svak dobrodošao. Ja ovim putem pozivam sve stanovnike Splita, jer ipak mi gravitiramo Splitu kao najvećem gradu naše županije, da dođu ovdje ovo ljeto i vidjet će dosta zanimljivih manifestacija. Imenom sam Kojsalića Mile. Rodila me majka sred Poljica. Junaka tražiš, beže. Takvih nema sad. Našinac ne bi znao žensku sada braniti. Pa eto, Bašo, dođoh tebi. Muhamed bude slavljen, što svom rodu da takav dar. Take ljepote ne vidjeh niko, pa nema ni sam car. Moje prste je tog cara. Janičarskog cara nikad! Djevojko, sagni se! Prsten podigni! Vi ste večeras došli ovdje kao izaslanik naše predsjednice, ali isto tako kao i čovjek koji je godinama u kulturi. Ja vjerujem da večerašnje otvaranje kulturnog kliškog ljeta ne bi se postidjela ni jedna svjetska metropola. Točno ste to naglasili, to sam imao prigodu i čast kazati na otvorenju. Radio sam dugo vremena i radim i dalje u kulturi i znam koliko je teško, naporno i komplicirano izgurati ovako zahtjevne projekte do kraja. Mali, ali hrabri i uistinu dostojanstveni Klis je izgurao nešto sjajno. Pogledajte ovo ozračje, pogledajte ove stotine ljudi nasmijanih. U ovo doba krize, u doba depresije, ljude dobiti da se smiju i da budu dobro raspoloženi je ogromni poduhvat. To su napravili Klišćani, to su napravili Poljičani koji enormnom energijom satima približavaju nama zaboravljene elemente iz naše povijesti i u pravom smislu te riječi uprisutnjuju živu baštinu koje jesmo svjedoci ponekad, kao što sam prije rekao, zaboravljamo te segmente iz naše prošlosti. Ovo u jednome dahu odgledati, nije se čula doslovno jedna muha u zraku od koncentracije ovih brojnih ljudi. Odgledali su jedan komad kojega su Mladenka i Pave Grujica zajedno sa Kulturno-umjetničkim društvom Sveti Kliment odradili na maestralni način. Ne bi ih se postidjeli ne samo kulturnog ljeta Klisa velika metropola, nego njihove izvedbe ne bi se postidjeli ni nacionalna kazališta. I to samo govori koliko se entuzijazmom, voljom, željom, ljubavlju i odricanjem mogu napraviti velike stvari. Ja sam presretan čovjek što sam imao taj privilegij danas biti ovdje. Ispred ove tvrđi i predziđa kršćanstva, ovo je večeras oltar domovine.